Imamo izvrsnu vijest za sve ljubitelje Mercedes automobila, a posebno one iz Istre i Kvarnera, jer na Škurinjama u Osječkoj 39A otvoren je četvrti ovlašteni prodajno-servisni centar Julie Autoline. Nakon skoro dvije godine pripreme otvorili smo novi auto centar, znači Julie Autoline Mercedes-Benz centar ovdje u Rijeci, koji se prostire na 2800 kvadratnih metara, koji obuhvaća prodaju novih i rabljenih vozila, servis, lakirnicu, limariju, znači kompletna usluga, što se kaže, od kupnje do održavanja. Riječani vole Mercedes jer ih po našim podacima i kad vidite na cesti ima jako puno, međutim do sada su bili zakinuti sa jednom uslugom, znači što se tiče i održavanja i mogućnošću kupnje. Do sada je to sve bilo moguće isključivo u Zagrebu i nekim drugim gradovima. Od danas je to moguće ovdje kod nas u Rijeci, u zaista jednom centru kojeg se ne bi posramio nitko u Europi. Salon je napravljen po najnovijim Mercedesovim standardima, a u riječkoj poslovnici moguće je vidjeti nekoliko posebnih modela najnovije C klase, čija službena prodaja tek kreće kroz nekoliko dana. Isto tako imamo najnoviju S klasu u salonu, imamo EQA, znači prvo kompletno električno vozilo, tako da zaista Mercedes raspolaže sa širokim spektrom vozila i ogromnom gamom i apsolutno sve modele će biti moguće kupiti ovdje u Rijeci, isprobati, dogovoriti testnu vožnju i ono najvažnije i nakon kupnje i održavati. Ja bih izdvojio da zaista imamo tim od 30 vrhunskih stručnjaka što se tiče održavanja, koji su vrhunski školovani, obučeni i sa najnovijim instrumentima i aparatima, aparaturom, tehnologijom raspolažemo da doslovno ne postoji Mercedesovo vozilo koje mi ne možemo popraviti, osposobiti. Drugim riječima, Julie Autoline na Škurinjama nudi baš sve za ponosne vlasnike ovih profiljenih prepoznatljivih automobila vrhunske klase.